Pučka kuhinja u veljači je krenula s pripremom 40 obroka dnevno, a danas ta brojka prelazi preko 200 toplih obroka za stare, nemoćne i socijalno ugrožene osobe. Josip Ilić iz udruge Marine ruke, radnik Pučke kuhinje, nažalost vjeruje kako će ova brojka samo rasti. Naš korisnici većinom ciljaju na stare i nemoćne osobe koje nisu mogućnosti otići u prodavnicu, kupiti sebi svakodnevni kruh, koji nemaju nikoga, tako da naš dolazak i naša hrana znači mnogo toga i neka lijepa riječ, tako da im uljepšamo dan i na taj način. Koliko vam znači ovaj obrok što ćete danas? Dobro je. Dobro je, šta je god. Dan u ovoj pučkoj kuhinji započinje rano, pripremom obroka, a naposljetku i dostavom. Veliki dio se razvozi, dok oni korisnici koji žive u blizini i kojima je kuhinja blizu, svaki dan dođu po svoj obrok. Ujutru sjednem auto, dođem ovdje, obavim neku nabavku ako trebamo, voće, povrće, ne znam, aluminijske posudice, sve što trebamo za kuhinju, namirimo za cijeli tjedan, ako nešto slučajno fali, donesemo. Kuharce dođu u 7 sati, one pođu pripreme, nekad i dan prije zavisi od jela, ako je sarman to prije malo pripreme. Počnemo pakovati u 10 sati, da bude sve do 11 sati, znači u 11 sati ide dostava. Danas imamo faširanu šniclu sa prilogom kuhani grašak i mrkva na leša. Vjerujem da je svaki dan nešto drugo? Da, imamo jelovnik, 20 različitih jela koje se mjesečno prodaju, tako da 20 dana imamo različiti meni kuhano. Jedan dan, ako jedan dan kuhano čorba ili drugi dan imamo ovako šniclu ili tjesteninu ili paniranu piletinu ili tako ti. Uglavnom uvijek je različito. Iz pučke kuhinje pozivaju ljude dobrog srca da slobodno dođu i doniraju koliko mogu. Kolač, voće ili pak povrće za ovu vrijednu skupinu znači mnogo, a za njihove korisnike neizmjerno puno. Razveselimo zajedno u ovo božićno vrijeme ljude kojima i ono malo izmami osmijeh i sjaj u oku.